Dragi moji kladuščani, gosti i prijatelji, srdačno vas pozdravljam i želim da se danas lijepo osjećate sa nama. Ja sam Selma Koštić iz Vrnograča i kandidat sam Demokratske narodne zajednice i Koalicije za čovjeka za Skupštinu Unsko-Sanskog kantona. Imam 20 godina i ovo su moji prvi izbori i prvo glasanje na izborima. Hvala mojoj Demokratskoj narodnoj zajednici što me kandidirala za izbore i što sam, kao mlad čovjek, dio ove skromne i složne ekipe, čiji je cilj da vrati DNZ u skupštinske i parlamentarne klupe. Gledam i pratim ovogodišnju predizbornu kampanju i nije teško primijetiti kako mladih gotovo i nema na skupovima političkih stranaka, zato što ih je malo u Bosni i Hercegovini ili zato što ih izbori kampanja gotovo i ne interesuju. To što je mladih sve manje u Bosni i Hercegovini naša je velika tragedija i za to nisu krivi mladi ljudi. Krivi su oni zbog kojih nemamo bolje obrazovanje, zbog kojih nemamo posla, zbog kojih nemamo šansu da se dokažemo i zbog kojih je naš život odmah na početku nesiguran i pun neizvjesnosti. Imala sam nekoliko ponuda za posao u javnom sektoru i svaka je bila uslovljena sa učlanjivanjem u neku partiju. Nisam to prihvatila jer ne volim ucjene i ograničavanje slobode mladog čovjeka. Prihvatila sam radije da idem na listu Koalicije za čovjeka iz razloga što sam kao dijete doživjela lijepe trenutke uz Demokratsku narodnu zajednicu i iz razloga što u Koaliciji za čovjeka vidim borce protiv nepravde, protiv siromaštva i ponižavanja. Vjerujte, nema danas niti jednog mog vršnjaka koji ne razmišlja o odlasku iz Bosne i Hercegovine i o tome političari trebaju i moraju više razmišljati, jer Krajina i Bosna bez mladih ljudi su kao šuma bez drveća ili kao čovjek bez srca. Svima u ovoj državi mora biti jasno da mlad čovjek neće živjeti u zemlji gdje ga ucjenjuju za posao, gdje ga svakodnevno politički čipuju i gdje je svakodnevno izložen prijetnjama, ratom i oružjem. Uvjerila sam se da Koalicija za čovjeka ima senzibiliteta prema suzama roditelja i suzama mladih ljudi, koji se rastaju i koji znaju da će cijeli život jedni drugima nedostajati. Ja ne mogu sada reći da ću sigurno ostati ili otići iz svoje zemlje, ali voljela bih ostati ovdje, zaposliti se, zasnovati porodicu i pristojno živjeti blizu svojih roditelja i prijatelja. Sigurna sam, ako date šansu i podršku Koaliciji za čovjeka, da ćemo probuditi uspavane duhove u našoj kladuši i krajini i da će mladi ljudi dobiti više šansi da ostvare svoj san u svome gradu i u svojoj državi. Naravno, i mladi ljudi moraju nešto više poduzimati za sebe i svoju budućnost u svojoj zemlji i na svojoj grudi, a ne samo čekati i gledati da što prije odu. Pozivam sve mlade ljude da nam se pridruže, da se zajedno borimo za svoju šansu ili za više šanse i uslove da ovdje radimo, zasnujemo porodicu i pristojno živimo. Ovo su samo neka razmišljanja današnjeg mladog čovjeka i bila sam jako iskrena prema sebi i prema vama. Molim sve vas, a posebno molim i pozivam svoje vršnjake da 2. oktobra izađu na izbore i molim vas podržite ovu našu Koaliciju za čovjeka, jer mi najbolje razumijemo mladog čovjeka i znamo kako zajedno graditi uslove da mlad čovjek ostane raditi i živiti u svojoj zemlji. Molim vas, dajte šansu čovjeku, jer time dajete šansu i mladom čovjeku. Hvala vam svima i sretno na izborima.